dijele nas na istok i na zapad, na boljševike i demokrate, dijele nas na opstanak i raspad, na one što mogu i ne mogu da shvate. Dijele nas na sjeverne i južne, po naciji i po vjeri, na gospodu i drugove tužne, na dobrotvore i na zvijeri. Dijele nas po manami, po kapi, po nedjelji, po petku, dijele nas u sali i na mapi, dijele nas na kraju i početku. Dijele nas po pozdravu i po znaku, po piću i po hrani, dijele nas po vazduhu i po zraku, u menzi i u kafani. Zato ti se obraća tvoj narod, Bože, ne daj da nas svode na podioke lude i vrati ih u osnovnu ako može, nek nauče dijeliti brojeve, a ne ljude!